Trebaju li građani biti računovodstveno pismeni? Da, građani bi trebali biti računovodstveno pismeni. Pod računovodstvenom pismenošću podrazumijevamo sposobnost razumijevanja računovodstvenih termina i koncepata, te njihovo korištenje u donošenju poslovnih odluka. Računovodstvena pismenost omogućuje građanima donošenje boljih financijskih odluka, kako na razini osobnih financija putem planiranja štednje, potrošnje i investicija, tako i u poslovnom okruženju gdje se pojedinci mogu naći u ulozi menadžera. Računovodstvena pismenost sastavni je dio potrošačkog obrazovanja, budući omogućuje bolje razumijevanje cijena te uvjeta kupnje proizvoda i usluga. Ona također može pomoći građanima da postanu i ostanu angažiraniji pojedinci. Razumijevanjem načina na koji se odvija financijsko poslovanje poduzeća i države, građani mogu steći cjelovitiju sliku o javnim politikama te donositi informiranije odluke o tome za koga će glasati. Računovodstveno pismeni građani lakše donose na informacijama utemeljene odluke, lakše se nose sa financijskim krizama te bolje razumiju društveno-ekonomsko okruženje. Stoga upišite studij ili tečaj u okviru kojeg ćete usvojiti znanja o osnovnim računovodstvenim terminima i njihovoj povezanosti, obratite pozornost na javno dostupne informacije o poslovanju različitih aktera u okruženju, primjerice poduzeća, ali i tijela javnih vlasti, te komunicirajte s računovođama i drugim ekspertima iz područja financija.